U novom ekonomskom modelu neće biti proračuna gradova i država. Neće biti ni državnog novca. Jedino mjesto gdje se novac može akumulirati je vaš osobni račun, a vi sami njime raspolažete kako želite. Ako neka država, grad ili selo ima proračun, neizbježno će postojati i oni koji će pokušati izvući profit iz tog proračuna, lokalni dužnosnici i drugi. A kad proračuna nema, ne može se ni uzeti sredstva iz njega. I to je odgovor na pitanje zašto neće biti korupcije, krađe i birokracije. Neće se dogoditi situacija da se zamjenjuje asfalt postavljen prošle godine, opet ove godine, i da netko na tome zarađuje. To se neće dogoditi jer će sustav nadzora jamčiti transparentnost svih operacija.